Koljnovski pir. Folklorni fragmenti Hrvata iz Mađarske. Izvodi Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Prigorec iz Markuševica. Autor glazbene obrade Ivan Patalin. Voditelj ansambla Ivan Mihovec, stručni voditelj prema kriterijima Hrvatskog društva folklornih koreografa i voditelja. Voditelj glazbenog sastava je Tomislav Mihovec i Ivan Patalin. Voditelj pjevanja Ivan Mihovec. Kostimografija Dubravka Mrzljak i Ankica Habazin. Autor koreografije je Ivan Mihovec, stručni voditelj prema kriterijima Hrvatskog društva folklornih koreografa i voditelja.